Josipović je u krivu. Akta nije samo pitanje autorskog prava i piratstva. Akta je čin kršenja temeljnih prava, temeljnih komunikacijskih prava, narušavanje tehnološkog i pravnog okvira otvorenog interneta koji je omogućio demokratizaciju javnog govora bez presedana. Prije smo morali imati pristup odašiljaču ili tiskarskom stroju da bismo mogli govoriti javnosti. I to je uvijek bio jedan koji je govorio o javnosti. A sada svi govorimo svima. Oče,